Evo ovdje vidimo primjer kako se sa jednog pristupnog puta za Reni bunar, koji se ovdje vidi, dakle evo ga Reni bunar, dakle kako se sa tog pristupnog puta nelegalno odvajaju i račvaju silni drugi putevi koji služe za opsluživanje potreba vlasnika nelegalnih objekata u priobalju uz reku Savu. Dakle, jedno potpuno bezakonje koje očigledno traje već nekoliko decenija.